Prava je umjetnost pretvoriti komadiće papira u nešto novo, a to Vedranu i uspijeva. On se bavi izradom 3D origamija već nekoliko godina, a uživa u stvaranju skulptura koje će krasiti nečiji dom. Bilo je i onih koji nisu vjerovali u njega, no kaže kako ga to još više motivira. 3D origami sam vidio na internetu, to me zanimalo, onda sam krenuo se baviti time. Bavim se već 5 godina. Prva skulptura koju sam napravio je bio mali labud. Pravim razne skulpture iz svakodnevnog života, iz crtića, iz razne. Pokušavam uvesti nešto novo. U Bosni se jako malo ljudi bavi time, što mi je motivacija da nastavim. Moj najveći labud je visok 1 metar. Izložba u Fojnici mi je prva i nadam se da tu nećemo stati. Tehnika 3D origami je bazirana na osnovama klasičnog origamija koji potječe iz Japana. 3D origami je moderna tehnika izrade figura od papira, a sastoji se od manjih dijelova origamija, od kojih međusobnim povezivanjem nastaje skulptura trodimenzionalnog oblika. Nastala je nakon pojave papira te se proširila svijetom kad je materijal postao jeftiniji. Tek nešto više od 800 ljudi u svijetu se bavi ovom umjetnošću. To je jedna, reklo bi se, primijenjena umjetnost. A ako pričamo o nekoj primijenjenoj umjetnosti, to znači da je to nešto lijepo i korisno. Zaista je lijepo, znači pogledati za oči, a i korisno. U kom smislu korisno? Evo, kako rekao, koristi se za ukras u našim domovima. Znate, samom umjetniku je korisno što može na taj način da neka sredstva sebi tako priušti i za život, ako se naravno snađe koliko je to dovoljno. Vedranu su obitelji, prijatelji odlična potpora, a brat mu pomaže oko organizacije i nabavke papira. Ja sam ponosan na brata za ovo dugotrajan rad i bio trud. Malo je bilo i dosadilo pred kraj njegov papirći pokući i sve to, ali na kraju smo uspjeli prvu izložbu. Sad naredni ima planova u Kaknju da se odži jedna, pa možda i u Kiseljaku. Majki ponuda je za Dubrovnik. Inače, Vedran je moj rođak i pratim njegov rad od samog početka i mislim da stvarno ima dosta potencijala i mislim da će se nastaviti još baviti s ovim. Mislim da je stvarno nešto posebno i prije tog nisam nikad čuo za ovo, stvarno je odlično. Nisam još sve pogledao, ali svi radovi su posebni na svoj način, tako da mislim da svi radovi imaju neku vrijednost i neku ljepotu. Iako je ovo Vedranova prva izložba, neće biti i posljednja. On je donio umjetnost 3D origamija na prostore središnje Bosne, a njegovi radovi će sigurno krasiti mnoge domove.